šta vi mislite o njemu? Kao... Od Ante mislim sve najbolje. Da je pravi i čovjek i svećenik i pravi učitelj. Vole ga djeca, voli ga omladina. Druži se s njima, vodi i na izlete. Sve najbolje. Znala da imaš tako, tako odraslega. Pa Donu Antu poznajem od kako je ovdje. I cijenim njegov rad i vidim da ima jako velikog utjecaja na mlade koji ga poštuju i okuplja ih, što nije jednostavno danas. Prema tome, to je moje mišljenje. Ja stvarno neću da ona... Ana neće vam dati izjav, ona nije njegova prijateljica. Pa neću prijateljica, nije interesantna prijateljica, nego neprijatelj. Ajde. Ti ćeš. Ajde, svoj posao. Druga su vremena, drugi ljudi, drugi su svjetonazori. Ja osobno ništa čovjeku ne zamjeram. On je proslavio svoje rođendan isto kao što slavim svoja. Pa on je na kraju krajeva čovjek od krvi i mesa. Još nešto. Klikite na njegov blog, omladina ga cijeni i voli. Ja mislim da on korektno radi svoj posao. A zašto ne bi ljudi crkveno kova slavili rođendan ili neke godišnje isto kao mi? Pa on isto rade svoj posao kao ja svoj, kao frizer svoj, kao cvjećarka svoj. I to je meni jedan gospodin veselja koji lijepo zapiva, koji se lijepo druži. E sad, je li on neke stare okove, stare svjetonazore pomjerio? Ja sam na njegovoj strani, ništa mu ne zamjeram. Hvala lijepo. Hvala vam. Ako je riječ o Doandanti, ja bih rekla sve najbolje. Živi s narodom, ponaša se kao narod. Dosta je bilo konzervatizma i uskih okvira. On je čovjek širokih okvira i puno pridonosi crkvi i uopće jednom općem raspoloženju i dobrom razmišljanju i o crkvi i o vjeri i o narodu, što je bitno. Ne znam, mogu samo reći da mi je neugodno jutros uopće sresti Doandantu i svećenstvo nakon takve hajke na njih. Ja ne mogu razumjeti ako čovjek u svojoj kući, koja je župna kuća, slavi rođendan s materom, ocem, dekanom, prijateljima iz župnog kora, crkve Svetog Marka, ako slavi sa krizmanicima, da se on linčuje doslovce kroz medije, to mi je neprihvatljiv način novinarstva. Nažalost, ja sam dio novina i žao mi je što stvarno prevladava takva neodgovornost kod kolega. Je, a mislim da je blekasto o tome apsolutno raspravljati. Čovjek je slavio rođendan, ako je i bilo takve muzike, takve glazbe, mislim da nema razloga provlačiti ga po novinama. Mladi ga vole, vole ga i stariji, i svi ti natpisi koji jesu o njemu. Mislim da bilo bolje da se piše o nekim drugim stvarima o kojima bi više trebalo razgovarati o ovome gradu. Žao mi je što minjaju Doandantu, jer se on uklopio se u mladost, u puk ovoga grada, i tek je počeo živjeti, onda su ga makli. Ne znam razlog zašto je. Ima biti da je krivo zašto neko od klera živi sa narodom i kreće se sa narodom. Vanka odaja crkve. Eto. Pa ja mislim da je to jedan krasan čovjek koji je čovjek iz naroda, koji voli društvo, voli ljude, i kad bi svi bili ko Doandante, onda bi crkve bile pune vjernika. Da je odličan čovjek, pošten i najbolji. Tvoje prijateljice, ili one isto tako nešto misle slično? Nije mogao bolje učiniti za nas. Žao mi je, istina, ali može tam... A žao mi je, šta ću reći drugo? Doandante odlazi, eto vidim, suze tu je. A šta reći? Doandante odlazi, jako nam je žao, stvarno je bio prekrasan čovjek i ko osoba i ko sve, i putovali smo s njim i pokazao se kao najbolji čovjek, dosta super i kao svećenik i kao sve, drago nam je stvarno puno što smo ga upoznali i hvala mu nas. Ja sam onako u žali rekao,
To te je sigurno na napisu poslao meni ponovno, jer smo zajedno bili u Sjeveništu, da bi bio gimnazijalac. Došlo poslao te meni na popravni. Ali Andi nije trebao popravni ispit, jer se on sigurno formirao kao osoba koja ima svoju prepoznatljivost u sredini u kojoj živi. To su sigurno prepoznali mnogi Makarani, zapravo i stari i mladi, svi koji su ga upoznali. A kad bismo pitali ono što je radio, koliki je samo broj ove godine križmanika bio ovdje i mnogi koji u svojoj generaciji nisu obavili sa krama Svete križme, jesu ga prepoznali, jesu prepoznali njegovo djelovanje, došli su i makar su bili preskočeni u svojoj generaciji, sada su obavili taj sakramenat. Ove godine je samo u svibnju dva put vodio mlade i organizirao Rim, jedan put na Kupres, a organizirati mlade, brinuti se o njima na tim putovanjima nije baš lak posao, nego zaista odgovoran i težak. Puno ti hvala, Ramjante, za to što si učinio, to što si učinio. Kada malo gledamo u Europu, ma i u našoj domovini, mnogi bi željeli ukloniti u križ kao znak našeg opredjeljenja, a zapravo i naše kulture. Željeli bi ukloniti iz javnih prostora, a svećenike bi željeli vratiti ponovno u sakristiju, da ne kažemo u nove katakombe, jer i se tože previše čuje. Isus je rekao, plačite s onima koji plaču, ali je i nada da... U ovom drugom dijelu rečenice, ja uopće ne vidim neku negativnost, ako u nekim prigodama svećenik zapjeva koju pjesmu ili se malo proveseli, zar je to zaista svećeniku zabranjeno? Hvala ti, dragi Donate, na tvom boravku u Makarskoj i na suradnji sa mnom, jer mi nikada nisi odbio ono što sam te zamolio kao tvoj stariji brat ili kao onaj koji je odgovoran za rad u župi. Želim ti svako dobro i u novoj župnoj zajednici u župi Svetoga Pavla na Bujankama Moskvi. To ti posebno žele i mladi i stari. Žele ti to i tvoji ministranti. Želi ti to i tvoji vjeroučenici, želi ti to i crkveni zbor, i udruga Svetoga Vinka Paulskoga, i župno, i pastoralno dijakonsko vijeće, i zapravo svi vjernici, napose časne sestre i ja osobno. Bog i zagovor Blažene Djevice Marije, te sluge Božjega biskupa Pjandrovića, koji se ovdje posebno časti u Makarskoj, neka te prate i na novoj dužnosti živio. Dragi donatore, ovaj simbolični pokoj je znak naše zahvalnosti za sve ono što ste za nas učinili. Pjevački zbor Svetog Marka i župnik. Thank you.
Božje udruge Svetog Vinka poklonit ćemo donanti jednu sitnicu. To je križ koji će ga prasti na njegovom putu. Nadamo se da će uvijek misliti na nas kada pogleda i da će nas taj križ podsjećati na sve naše vrijeme koje smo proveli s njim, te da će nas uvijek pomagati u našim padovima, te da ćemo se uvijek sjetiti kad se podignemo s tih padova, da nas je donante uvijek podsjećao kad smo osjetili tugu, jad i nevolju, da uvijek osjetimo tu radost koju on svakoj propovjedi napomenuo. I ta radost da nas prati. Da nema Božijeg dara i ljubavi, ova slika ne bi nastala. A da ja ne bi sam rekla neku glupost, pročitat ću posljednju. Dragi donante, dragi donante, želim ti da se sveti Ante moli kod Boga da ti da snage i hrabrosti da u ovom ledenom svijetu pališ ognje Božje ljubavi, bez koje bi život bio prava pustinja. Vanja Majko. I na kraju da i ja rečem koju riječ. Kako su inače birani obavijesti, moje druge kažu, donante treća propovijed. Kažu na kraju mise, ali nastane ću ne dužiti, jer kad dođe čovjek na kraj, e onda tek vidi koliko mu nedostaje riječi. I tek onda kada sve zbroji i skupi, vidi da ne može sve izgovoriti u koja rečenica i to je čisto nemoguće. Mogu samo jedno reći, to je da mi bilo lijepo, da mi bilo preidilično, da mi bilo i ružno. I da jednostavno to tako ide u životu. Nemojmo stavljati naglasak na drugo, nego da pače na ove prve stvari. Nastojao sam da mu uistinu bude lijepo i onima koji su oko mene također da im bude lijepo. Nikad nisam želio nikome zlo, niti sam nikome želio niti tražio nekako lošu stvar, niti stranu. Ako sam nekome ja nešto i loše učinio, prosto sve moje djelovanje nastojanja po dobra, opet zbog nerazumijevanja ili kako možda moje nekakve nepribranosti ili zbog netaktičnosti, ne znam već čega, svoje slabosti, ako sam slučajno kroz svoju nekakvu šalu nešto vrijedio koga, stvarno se ispričavam, mislim da je to ljudski ispričat se ako čovjek nešto osjeća za nekoga. A to je ono što je najbitnije, da se čovjek osjeća na njemu dalje. Nastoja sam stvarno kroz sve ovo vrijeme s osjećanjem pristupati svemu ono, kažem, ovdje u Makarskoj sam baš dosta puta imao prigodu čuti, kažem, ajde, nek sam i to odradio, pa čak i sakramente sam ja sam slušao, kad kažu, nek sam i to odradio, sakramente, a kao na neke druge stvari. To me nekako ružna riječ odradio, ne volim to odraditi nešto. Nego kada nešto radim, želim s ljubavlju nešto učiniti i to mi nije odraditi, nego se unosim u to i dovodim do jednog vrhunca, dovodim do jednog kraja i to cijeli ima jedan zaplet, rasplet, sve ima. A tako jedino čovjek može i raditi. Postoje neki trenuci u životu kad čovjek malo mu dosadi, onda reče, ajme, moram i danas, pa bi to čovjek nekako rekao odraditi. Bilo je takvi trenutak kao kod mene, jer ne može čovjek 365 dana možda biti aktivan maksimalno. Ali kažem, velikom većinom se nastoje, pogotovo oko vaše djece, oko momaka, cura, s kojima se stvarno trudio i želio sam da nešto i osjete i da nešto pokupe i da jednostavno ponesu u život, jer je to jako bitno, pogotovo u ovim njihovim godinama u kojima se sada nalaze, kojima je potrebna informacija jedna, kojima je potrebna pomoć ne samo roditeljima u odgoju, nego trebamo i svi odgajati i biti na pomoć svima. Tako sam i ja uzeo tu ulogu jednom suroditelja da pokažem kako živjeti, možda nije i moj život način, bio ovaj baš pravi primjer, ali ako kažem, svi imamo nekakve svoje načine života i ne valja uvijek samo zamjerati. Dobro je da ima nekoga ko će te iskritizirati i onda čovjek nekako se formira kroz jedno čak i kritiziranje. Jer da je sve ti kaže, nego kaže dobro si, super si, ti jednostavno misliš da je u redu i da je dobro i da ko zna ti bi otišao. Ali ovako, kad te neko malo stisne sa strane i reče ti koju riječ ili nešto, onda i to čovjeka formira, pa nekad bilo istina, ne bila istina,
izgrađivanju moje osobnosti, na mojeg karaktera i na svemu onom što ste vi pridonijeli u mome odgoju i mojoj formaciji, a puno toga sam stvarno ponio za daljni život i rad kao svećenika i kao i osoba. Na kraju ovog želim ja zahvaliti Dom Pali, jer njemu prvenstveno stvarno uvijek bio čovjek, neka je župnik sam nego. Čovjek prema mene i uvijek se dobro odnosi, uvijek mi je drago, bilo je lijepo, susret se s njim, nismo baš često, jer ja kažem Pavića malo kao pitan, ima ga, nema, ja kažem ko zna gdje, kad ga pita gdje je Donate, nemam pojma, sad je bija, nestane. Doslovno kao pitan, nije ni on uvijek znao gdje se ja nalazim i šta radim, ali ono vrijeme koje smo provodili zajedno bilo nam je ugodno, stvarno ugodno. I kad bi Dom Pale mi spremili ona dva jaja na oko i bacili malo pomfrita i pomidore, ništa nam slađe nije bilo od toga. Ne treba čovjeku puno, nego je potrebno malo razumijevanja, malo lijepe riječi, jedne su sretljivosti i razumijevanja. A toga je bilo Dom Pale, kako hoćeš, hvala ti Bože, tako da je uvijek ugodno bilo doći u kuću, župnu kuću i susret se s njim i s njim popričati. Nikad nisam imao potrebu izbjegavati ga ili da ne bi nam se susreli pogled i na svemu. Na tome hvala Dom Pale, hvala Dijegu. A vama župljani, još jedan put, hvala također na svemu, krajem što ste učinili i velika mi radost bila, jer je ove dvije godine stvarno brzo je prošlo, ali to kažem sve što je lijepo, kratko traje, pa tako i to, ja ne bih više ni dulio, jer nadam se da je ovaj govor bio lijep, pa će ga kratko izgovoriti. Hvala vam kratko svima i na vratiću ponekad zapjevat ćemo opet, naravno, staćemo u nekakav krug, jer pjesma je sastavni dio čovjekove duše, nutrine, življenja, izražavanja uz sve ostale stvari, a meni je nekako baš svojstven i sve što proživljavam, veći dio života baš proživljavam kroz pjesmu i onu radost i tugu izražavam upravo kroz pjesmu. A zato nemojte mi zamjeriti, to je dio moje osobnosti. Hvala vam lijepo. Hvala ti lipa. Tako dobro, Donate. Hvala, hvala. Moli za nas i mi ćemo za tebe. Ja, mora sjeti se bar jedan put. Evo mi malo boca. Sad ćemo se mi počastiti odmah. Daćemo i kamerman odmah. Kako me gospođa Zur ljubi. Gledaj ovo, najdraža baka u Makarskoj. Eto ga, najdraži. Resti meni, ko je tebi najdraži ovdje u Makarskoj? Eto, vidi. Nemoj se ti stidi kamere, pusti kameru. Na, kaj nama ko smeta. Yeah. Ali moram priznati da mi je bilo stvarno lijepo, jedno izvrsno iskustvo i bilo je puno dragi ljudi. Evo kao što vidite, moja draga bakica, ovo je Zur.
od nje pa nadalje, tako bilo je raznih generacija s kojima sam sad družio i nastojao nekako ostvariti sebe, a i upotpuniti svoj i njihov život, tako da mi je stvarno bilo i ugodno. Kažem, bilo je loših nekih iskustava, ali to je u puno manjoj mjeri nego li ovi lijepi iskustava. Ajde, možemo. Ja, Bože moj. Ja, sam zagrađen sigurno.